Gradite li pasivnu, niskoenergetsku ili tek običnu kuću, beton ćete teško moći izbjeći. Iako arhitektima nije omiljeni materijal prilikom izgradnje niskoenergetske kuće jer predstavlja opasnost od toplinskih mostova, beton je u suvremenoj građevinskoj industriji gotovo neizostavan. Godišnje ga se proizvede oko 2,5 tone po stanovniku planete. Budući da je beton nakon vode najzastupljeniji materijal na zemlji, nužno je pažljivo planirati i upravljati učincima u svakom trenutku proizvodnog procesa. Stoga smo se i sami uvjerili u zelenu stranu betona tvrtke Holcim, od iskapanja i pripreme materijala preko distribucije sve do uporabe finalnog proizvoda na gradilištu obitelji Jelušić. Otkrivamo zašto Holcimov beton nazivamo zelenim. Znači, nalazimo se u kamenolomu Čura, koji je trenutno završila eksploatacija u njemu 2006. godine, kada je provedena i tehnička sanacija te je započeto sa biološkom rekultivacijom. Jedan od razloga zašto su Jelušići odabrali beton tvrtke Holcim je upravo visoka razina odgovornosti prema okolišu u procesu proizvodnje betona. Odgovorno poslovanje u Holcimovom slučaju podrazumijeva postupak rekultivacije, odnosno sadnju lokalnih biljnih vrsta već prilikom eksploatacije kamenoloma. Nedeljka Stanić iz tvrtke Holcim provela nas je kroz povijest rekultivacije kamenoloma u Očuri. Znači, nekakva praksa biološke rekultivacije je takva da se prostor kamenoloma sanirao zelenim borom, koji se pokazao kao dobra pionirska vrsta za ozelenjavanje tako, ajmo reći, ogoljelih površina, odnosno kamenitih površina na kojima je nedostajao humus, gdje bi se neke normalne biljne vrste, ajmo reći, redovno primile. Iako se crni bor dobro snašao na kamenom tlu u Očuri, on ipak nije pripadao lokalnoj flori. Kako u budućnosti područje kamenoloma na kojem raste crni bor ne bi izgledalo kao zakrpa na brdovitoj Ivanščici, Holcimov tim odlučio je istražiti mogućnost sadnje lokalnih zavičajnih biljnih vrsta. U tome im je uvelike pomogao Šumarski institut iz Jastrebarskog. 2007. godine započeo je projekt testnog polja za uzgoj zavičajnih vrsta za biološku sanaciju kamenoloma. Kako je išao tijek tog projekta, tako da je na jednoj etaži sada već tehnički saniranog kamenoloma napravljeno testno polje gdje se dijelom se nasuo poljoprivredno tlo, a dijelom se koristilo šumsko tlo, znači iz obližnje šume, kako bi se utvrdilo mogućnost opstanka zavičajnih vrsta na oba tipa tla. Prvi rezultati projekta započetog 2007. godine u suradnji Holcima i Šumarskog instituta Jastrebarsko pokazali su se 5 godina kasnije. Utvrđeno je da je sanacija kamenoloma zavičajnim vrstama vrlo uspješna i da se može provoditi i bez prisutnosti crnog bora. Najveću prijetnju brzom razvoju mladih biljaka predstavljaju tek srne. Očura je prvi kamenolom u Hrvatskoj u kojoj se revitalizacija provodi paralelno s eksploatacijom. Kod eksploatacije, kod rudarske djelatnosti eksploatacije tehničkog građevnog kamena, praksa je da se eksploatira dio prema projektnom rješenju i onda da se taj dio tehnički sanira, nastavlja se s eksploatacijom. Dok Holcim je pokušao i trudi se svojim djelovanjem kao standard postavljati i paralelnu i tehničku i biološku rekultivaciju kako bi se paralelno već dio područja kamenoloma ozelenjavao i time bio krajobrazno prihvatljiviji.
U Holcimu u ozelenjavanje svog kamenoloma ulažu ogromnu energiju, napore i značajna sredstva, pa nije čudno da je upravo Očura mjesto koje služi kao nastavni primjer brojnim studentima rudarstva i građevine koji kamenolom redovito posjećuju. Agregat nastao u kamenolomu u Očuri, jednom od 3 Holcimova kamenoloma u Hrvatskoj, nastavlja proizvodni proces u pogonu u Zaboku. Ovdje nam je spremište agregata, prirodnog agregata, različite frakcije koje su obilježene. To je skladište koje služi za rezervu jer količine koje idu u proizvodnju idu iz zatvorenog skladišta koje se automatski dozira. Uz pomoć suvremene tehnologije proizvodnja betona postala je čist, uredan i vrlo precizan posao, za koji radnik mora biti informatički educiran. To omogućuje proizvodnju potrebne količine betona bez neiskoristivog viška materijala. Posljednja stanica zelenog betona je gradilište. Suvremena građevinska industrija olakšala je i ubrzala primjenu betona na lokaciji. U samo pola sata na gradilištu obitelji Jelušić izliveno je više od 100 tona betona. Temeljna ploča buduće kuće obitelji Jelušić debela je 35 cm i teška oko 120 tona. Osim što je važan element konstrukcije, beton može imati i dekorativnu ulogu. Doduše, ogoljeni betonski strop u dnevnom boravku posljedica je slučajnosti koju su Jelušići naknadno prigrlili. Ono što smo sad htjeli izvesti, to je taj glatki, goli betonski strop, gdje nas je baš vrijeme preko noći prevarilo i onda nam je svažilo kompletno cijelu oplatu, jer je bio problem u oplati. Mi smo je mogli nabaviti na tržištu i pored ovih koji se bave s tim. Evo, ostali su ovi valovi na stropu koji se vide i da bude goli beton. I sad, ovako kako je ispalo, u stvari nam je malo egzotično. Kada govorimo o uređenju interijera, beton je vrlo čvrst element modernog dizajna, a može ga se obraditi na nekoliko atraktivnih načina. Priča o zelenom betonu ne završava ovdje. Ukoliko nije zagađen u kasnijoj fazi, beton se može 100% reciklirati. Dapače, Europa nalaže da se 70% materijala korištenih u građevinskoj industriji do 2020. godine reciklira i ponovno koristi u gradnji. Zato mudro gradite danas za zelenije sutra.